od ugovora koje su vezane bile za Jugodisk, a od diskotona što sam bio 5 godina to ne ima. Da sam bio 5 godina u diskotonu, 32 godine u Jugodisku. To je sve ukupno 37 godina i dobio sam odbijenicu. Pozvao za penziju, kaže, redovno ste isplaćivani. Pa ajde, a iako sam, nek sam. Hvala im. Dali, ne dali. Barem je druga država. Kad mi ne daju moji, jebe mi u državu. Ukidoše mi socijalnu pomoć koju sam primao godinama. pet godina primu, sad ne imam nikakva prava. Pišam se na ovu državu. Ovo je samo lopovska država. Ako da pokažem, sve ko ne vjeruje, nek se uvjeri. Bar ovako, uvjerit će se. Evo ju ovaj papir. Mora se pročitati, pa da kad se napravi, se čita. Evo ju ovaj. Imao sam, ne znam je li ovo sad od, ješto, je baš ovo što pokazujemo, dužno vjetre. A ovo isto od južnog vjetra, kad je čirka pjevala. Koliko sam ja to ponuda imao, samo od nije. I pisama dobio. Samo gdje je to, pitaj Boga, makar mogu ovo pokazati. Ima nešto sačuvano. Eto. Moram i ovako je, da se imam pačiti. Moram, ovako bolje. A sad je ovo. Sad je ovo. Sad pauza, ajde moram i pauza, moram ovako.